koliko uopće iznosi vladajuća većina, koliko ruku? Dobro, to što nam niste to pitali prije mjeseci i po dana kada je HDZ bio nakon izbora na 30%, to je zanimljivo, to su sve statističke male greškice, dakle naša podrška od kad ja vodim HDZ je stabilna, snažna, pobjedili smo na sva tri parlamentarna izbora i to uvjerljivo, prvi u povijesti koji smo uspjeli pobjediti treći put za redom, nakon toga još uvjerljivije pobjedili na europskim izborima koji su prešućeni kod Edina, bilo imamo 50% mandata, 612. Nakon toga uvjerljiva potvrda mandata na unutar stranačkim izborima, dakle ako neko solidan, stabilan, čvrst oslonac hrvatskim građanima, hrvatskom gospodarstvu, onda je to HDZ i naša vlada koju predvodimo treći put u svim mogućim aspektima, jer su razvojni, ekonomski, socijalni, financijski, reformski, pitanje obnove čega god želite, dakle tu smo pokazali naše rezultate i zahvaljujući tim rezultatima i dobijamo potporu. Da tih rezultata nema, da ljudi ne žive kvalitetnije, ne bi bilo te potpore, to je svakome jasno. Što se tiče koalicije, ona je stabilna, ja sam vam rekao, dakle da se mi unutar stranačke izbore, bilo koje druge stranke, pa i DP-a, nismo se miješali, niti je to naš posao, to su stvari koje su njihove, mi pratimo tu situaciju, većina je stabilna. Koliko je ruku? Kraju... Niste razgovarali s gospodinom Radićem? Ne, ja nisam razgovarao, potpredsjednik Medved, koliko ja shvaćam, i oni će podržavati vladu i to ono što je najbitnije. A znači 79? Sve jedno mi je. Može biti 76. Mi smo se navikli funkcionirati sa 76, 7, 8, koliko god želite. Koliko vam je parlamentarna većina? To nije ugroženo. To može biti samo ugroženo nekome ko želi da vlada padne, a to nije slučaj. Znači, dalje su svi na vašoj strani? 78. I dalje su svi na vašoj strani državom, bez obzira na njihovo previranje? Ja ne vidim da se nešto to promijenilo. To su interna previranja s kojima mi zaista nemamo ništa i tako će ostati. Ova tema koja, kao što vidite u medijima, izaziva puno tu i strahovanja, razumijevanja, priornih stavova, isključivosti, a s druge strane svi očekuju da padaju cijene najma, ako imate dijete koje želi iznajmiti stan i odvojiti se od svojih roditelja, teško mu je to priuštiti, onda znači imamo jedan širi problem koji moramo rješavati, jer moramo rješavati nekim mjerama politike koje će vlada predlagati, važno je tu naravno uloga lokalne razine, kao što znamo, prihodi od poreza za kuće za odmor su lokalni prihodi. Moramo jako dobro sve to sastaviti, kad se sastavi do kraja biće prezentirati. O granskom kolektivnom ugovoru, ministar je već komentirao da će ih zvati na razgovor, ali oni su rekli da ako se vi ne uključite, nije isključeno da će biti prosvjeda. A uvijek isto. Možda ministar malo isto razgovarati. Dakle, koliko se ja sjećam, mi smo povećali osnovicu u mandatu za 40%, plaće su povećane za 60%, nikad većih povećanja plaća u obrazovanju, pa i u visokom obrazovanju, znanosti nije bilo nego u mandatima naše vlade, ali normalno svako igra svoju ulogu, vlada čini da bude svima bolje, sindikat se bori za svoje članstvo i za svoju branšu. Bilo je situacija da smo to rješavali i bez, dakle uvijek to, ne volim kad to dobije tako nekakav lakonski, PR-ovski pristup, to nije smisao socijalnog dijaloga, ako je neko unaprijedio socijalni dijalog, mi imamo 4 puta godišnji GSV na kojem sudjelujem ja osobno i svi članovi vlade, kad god je neka važna tema, vidite da smo onu veliku reformu plaća, u državnoj javnoj službi praktički dogovorili zajedno, da je to bilo povećanje koje je iz ožujka 23. na ožujka 24. prosječno gledano povećalo plaće svima za 32%. Razgovarat ćemo o tome, to sad u ovom trenutku nije ključna tema. A sad ste već ključna rekli četvrti put. Ključna je tema, pa da, ali ključna je tema, dakle, razbacivanje novcima poreznih obveznika za obijesno korištenje vojnih helikoptera. Ja ne uvjerovam da to tako lakonski prolazi i da se dio medija, koji su inače skroz u funkciji Milanovića već 100 godina, bavi policijskim plovilima s kojima je normalno da svaka štićena osoba plovi na otoke. Dakle, to je meni zanimljivo, taj pristup dvostrukih standarda. Molim? Branio vas je Milanović oko korištenja policijskog mislija? Nema on mene šta branim. Dakle, on je neko ko rasipa novac i vaš i moj da bi se vozao helikopterima iz čiste komocije na otoka, a mi kad idemo na otoka, išli smo na puno otoka i na Hvar, gdje meni dobitelj hvala više, jedan tamo više na Grudija i na Brač, i na Dugi otok, i na Ugljan, i na Pašman,
ajde na Krk smo išli autima, pa i Jadrolinijom sa Krka na Cres, Cresa na Lošinj, tako da na Goli otok smo išli, ja mislim, čak i lučkom kapetanijom. Idemo uvijek onako kako je racionalno i normalno, ali mi je malo smiješno da u medijskom prostoru se ovo pušta, zaboravlja, kao što se zaboravilo kršenje Ustava, kao što se puštaju brutalne uvrede svim mogućim političkim protivnicima, svim mogućim medijima koji nešto zucnu protiv, a onda se dio ovih tradicionalnih trabanata stavlja njemu u funkciju, ne bi li ga štitio, skretao pozornost. Ta politika dvostrukih standarda je loša za hrvatsku demokraciju, za naš javni prostor i za opću kulturu dijaloga. Tako da mi smo se na to naučili, ali to nije dobro, to ćemo sad malo redovitije upozoravati sve skupa, da ne misli da ovo što pratimo normalno. To nije normalno, to je štetno, lažno i prijetvorno. Tema je zašto nema ono vala nezadovoljstva za rasipanje novaca 5 godina. Postavimo neko pitanje. Ne postojete vi tu radi sebe. Vi postojete radi javnosti, radi javnog interesa. Ovdje vi prešučujete nešto što je da je obrnuto, da je HDZ. Svi bi graktali, skakali i lupetali da je to čudo. U tome je cijeli point. Pa pratite sigurno meni, radili smo priloge o tome, bavimo se time, kako mi ste prešučujemo. Dobro, ali ima li ideje u HDZ-u ili je to samo ideja ministra Anušića da se smanjuju ovlasti predsjednika Republike? Pa dođe, to je tema, onda ćemo... Otvorio je ministar Anušić. Jer izletio s time preuranjeno možda? Kad dođe, to je tema, onda ćemo ne govoriti. Prije 7 sam bio u komunikaciji sa ministrom Berošom koji mogu jesti o tome što je dobio kao informaciju iz opće bolnice u Slavonskom Brodu, da to velika nesreća, koliko je osvačano oko 14-15 ljudi, je sudjelovao ponovo krijumčar i ponovo bijeg pred policijom. Nadam se da će se ljudi koji su stradali oporaviti. Što se tiče suradnje u pogledu nezakonitih migracija, tu je suradnja među Hrvatske i Bosne i Hercegovine stalna tema. Ja sam bio u Sarajevu prošli tjedan, o tome smo razgovarali sa predsjedateljicom vijeća ministara naše službe, dakle na razini ministarstva unutarnjih poslova su u stalnom kontaktu i očekujemo da svako od nas odradi svoj dio posla, pa jednako tako i policija na strani Bosne i Hercegovine. Pa prije svega, evo najprije čestitka uzvodniku Daliću, kapitanu Modriću i Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji na zaista super igri, sinoć i na pobjedi u Ligi nacija. I lijepo je, evo danas je Luki rođendan, pa onda evo sam sebi nije mogao kao kapetan sa 180 nastupa u reprezentaciji dati bolji poklon i sebi i Hrvatskoj. Što se tiče huliganizma, divljaštva, mi ga kontinuirano osuđujemo, suzbijamo, želimo da kazne za one koji uopće stvaraju incidente i nasilje na stadionima budu nakon što su određene kao visoke zakonskim okvirima i u sudskoj praksi jednako tako vidljive, a ovo je za svaku osobu kad se napadaju navijači, mislim i kad se dogovaraju oni, ovaj užas na dogovoru na autocestama, to je sve katastrofa, to nema nikakve veze sa sportom, to je divljaštvo koje trebamo svi skupa kao društvo ne samo osuživati, nego kažnjavati. Tu i policija radi, trebaju svoj posao odraditi sudovi, ali to je jedan duboki društveni fenomen, problem koji nije nažalost osim samo nama, navijačko nasilje postoji svugdje, nigdje ga se nije uspjelo do kraja suzbit. Bilo bi bolje da se svi ti mladi ljudi bave nečim društveno korisnim, pametnijim i za njih i svrhovitijim nego da se mlate u dogovorima sa drugim mladim ljudima, a kao zbog ljubavi prema klubu, to je samo po sebi kontradiktorno i potpuno bezvezno, ja to osuđujem najoštrije sve ove godine.